Dragi učenici, srdačan vam pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika. Ja sam profesorica Ivančica Šebalj. U ovomjesečnoj temi Dobrota u nama i oko nas učit ćemo o dramskom tekstu. Danas ćete govoriti i pisati o pročitanome dramskome tekstu. Uočavat ćete da se isti problem može sagledati s različitih gledišta. Povezivat ćete književni tekst s društvenim i osobnim kontekstom. Uočavat ćete dramski sukob kao temelj dramske radnje te ostala obilježja dramskog teksta. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje. U bilo kojem trenutku video lekciju možete zaustaviti, pogledati je cijelu od početka ili samo jedan njezin dio. Odigrajte igru asocijacija. Otkrivat ću vam po jedno polje u svakome stupcu, a vi pokušajte odrediti na što se odnosi. Slijed događaja povezanih u vremenu i prostoru, fabula. Postupci likova. Pripovjedne tehnike. Opširnost uglavnom. Sve su ovo epska obilježja. Da vidimo drugi stupac. Doživljaj trenutka. Subjektivnost, zvučnost, ritmičnost, višeznačnost. Sve su ovo lirska obilježja. Treći stupac otvaramo namijenjena izvođenju na pozornici. Pisana u dijalozima i monolozima. Didaskalije. Temelji se na sukobu. Ovo su dramska obilježja. A sada pokušajte zaključiti što je glavni pojam epska, lirska i dramska obilježja. Sve su to obilježja književno-umjetničkih tekstova. Poslušajte, pročitajte ulomak iz dijela Modna pustolovina psića miška Matilde Marković. Prilikom čitanja primijetit ćete neke riječi koje vam možda nisu dovoljno poznate, pa ćemo ih sada objasniti prije čitanja. Dizajner je osoba koja oblikuje proizvode na poseban način. Audicija je nastup pred povjerenstvom prije sklapanja posla ili dobivanja uloge ili nečeg sličnog. Hir je obijesni postupak ili želja. Pa poslušajte. Modna pustolovina psića miška. Lica: mama Biba, tata Rudi, sin Miško terijer, liječnik Schnaucer, Florian, tehničar, čistači, voditelj, prolaznici, publika na reviji. Pas Miško nezadovoljen je svojim životom u obitelji s mamom Bibom i tatom Rudijem, koji je prodavač psećih kućica. Miško voli modu i sanja o tome da će postati maneken, nositi odjeću poznatih dizajnera i odseliti se. Dobiva brzojav u kojemu ga pozivaju na audiciju za modnu reviju. Druga scena. Na scenu dolaze mama i tata. Mama je uplakana, briše suze. Na sceni je nekoliko velikih kofera. Mama šmrca, ne može govoriti, briše suze. Tata je ljut. Mama: ne mogu vjerovati da odlazi. Učini nešto, Rudi. On je tako mlad i još neiskusan. Tata: nek ide. Pogledaj ti ove kofere. Ja radim i rintam, a vi samo trošite na gluposti. Ti i ja zajedno nemamo ovoliko odjeće. Rekao sam ti da nemamo novca, a ti navalila. Čak sam i auto prodao. Neka ide, možda se u gradu opameti. Vidjet će on da tamo ne cvjetaju ruže i da tamo nema mamice i tatice koji će trpjeti njegove gluposti, ispunjavati prohtjeve i hirove. Mama: ali Rudi, šteta da svoju ljepotu i mladost troši u ovoj zabiti. On je stvoren za velike naslovnice časopisa, maneken moj. Tata: već je vrijeme da odraste. Pa za Boga, Biba ima 4 pseće godine. Ljepota, ljepota, ljepota. Nema od ljepote kruha. Nek se primi posla. Mama i dalje šmrca i plače. Odlaze sa scene. Dolazi Miško, uzima kofere. Roditelji mu pomažu. Mašu mu.
Miško. Eto, onda ja sad idem. Uzima kofere u ruke. Tata. Moj otac, otkad je pokrenuo svoj posao prodaje psećih kućica, nikad nije dozvolio da na ovu obitelj padne bilo kakvo zrnce sumnje. Ja sam se oduvijek trudio ići njegovim stopama, a ti, Bože, što li će mi svijet reći kad čuje, moj sin maneken. Sine, nek mi svatko oprosti, ali to doista ne priliči jednom fino odgojenom psu iz tako poštene pseće obitelji. Mama. Joj, Rudi, daj već jednom prestani govoriti gluposti, ti tvoj obraz. No, pusti ga, ako nešto silno želi, sigurno će u tome uspjeti. Rasplaće se. Nek mu je sa srećom, on je prirodno lijep, sigurna sam da će ih sve očarati. Zbogom, sine moj. Miško. Zbogom. Mama. Javi se i čuvaj se. Grle se i pozdravljaju. Odlaze sa scene. Razgovarajmo o pročitanom tekstu. Kakvo raspoloženje u vama izaziva pročitani tekst? Izaziva iznenađenje, radoznalost, neizvjesnost. Navedite likove iz ulomka. Što o njima saznajemo? Glavni likovi su mama, tata Rudi i psić Miško. Oni su obitelj. Objasnite do kakva je neslaganja došlo među njima. Neslaganje izaziva očekivanje tate Rudija da Miško preuzme obiteljski posao, a Miško želi biti maneken, raditi u modnoj industriji. Napišite u krugove što svaki lik želi i očekuje da će ostvariti. Prvo ćemo vidjeti za Miška. Miško želi postati maneken. Želi nositi dizajnersku odjeću. Želi se maknuti iz obiteljskoga doma. Želi živjeti u velikome gradu. Tata Rudi želi da Miško ne troši novce na skupu odjeću. Želi da Miško nastavi obiteljski posao prodaje psećih kućica. Želi da Miško odraste. Međutim, između ova dva lika imamo još jedan lik. To je mama. Mama ublažava sukob. Mama želi da Rudi i Miško nisu u sukobu. Mama vjeruje sinu. Jesu li njihove želje usklađene ili su u određenome sukobu? Želje im nisu usklađene. Jasno se osjeća sukob između Miška i tate Rudija. Razmislite o tatinim i Miškovim željama. Zamislite se u liku Miška. Navedite moguće razloge na temelju kojih donosi odluku da se odvoji od roditelja. Napišite ih u oblačiće. Imam 4 godine. To je ljudskih 28. Vrijeme je da se odselim. Znam točno što želim raditi. Trebam slijediti svoje snove. Lijep sam, sigurno ću uspjeti. Moram pokušati, inače nikada neću znati jesam li mogao uspjeti. A sada zamislite da ste tata Rudi. Navedite njegove pritužbe i želje. Samo troši novce na odjeću. Vrijeme je da odraste, ali treba raditi pošten posao. Ne priliči članu obitelji da bude maneken. Trebao bi nastaviti uspješan obiteljski posao. Objasnite zašto dolazi do sukoba. Odustaju li otac i sin od svojih želja? Nijedan ne odustaje od svojih želja, a one su potpuno suprotne. Stvara se dramska napetost, dramski sukob koji pokreće dramsku radnju. Sukob želja pokretač je radnje. Razmislite o svome iskustvu. Jeste li se našli u sličnoj situaciji sukobljenih želja? Opišite kako ste se osjećali. Jeste li riješili sukob i na koji način? Uvijek treba poslušati tuđe želje i namjere. Ne treba osuđivati,
već tolerirati i uvažavati. Pogledajmo strukturu pročitanog teksta. Zaključite jesu li obilježja teksta lirska, epska ili dramska. Prvo uočavamo naslov. Potom su ovdje lica, odnosno popis likova. Redni broj scene također je uočljiv. Imamo i didaskalije. A tu je i dijalog. Prema obilježjima zaključujemo da je ovo dramski tekst jer ima dramska obilježja. Spojite pojmove s određenjima. Prepišite ih u bilježnicu kao cjelovite rečenice. Zaustavite video lekciju dok ovo učinite, a potom je pokrenite kako biste provjerili svoje odgovore. Pa da provjerimo. Scena je dio dramskog dijela u kojemu se prati tijek jedne radnje unutar istoga prostora. Dijalog je razgovor dviju ili više osoba, razgovor likova na kojemu se temelji dramsko djelo. Drama je glavni književni rod uz liriku i epiku koji obuhvaća djela pisana u obliku dijaloga, namijenjena je prikazivanju na pozornici. Didaskalije su kratki opisi scene, likova, stanja karaktera, izraza lica ili zvuk glasa. Dramski sukob je temelj dramske radnje, potiče napetost radnje i pokreće je. Monolog je govor jednoga lika upućen čitateljima ili publici. Vrednujte svoj rad. Tvrdnju s kojom se slažete prepišite u bilježnicu. Znam da dramski tekst može biti podijeljen na scene, te shvaćam čime je ona određena. Uočavam obilježja dramskog teksta i prepoznajem ih na primjerima. Shvaćam da je dramski sukob temelj svakog dramskog teksta. Ako neku tvrdnju ili neke tvrdnje niste prepisali, razmislite što možete učiniti da to promijenite. Odaberite jedan zadatak za samostalan rad. Potražite u svojoj čitanci dramski tekst te na njemu prepoznajte uloge, likove, didaskalije, dijalog. Prisjetite se basne koju ste čitali u prijašnjim razredima. Napišite je u obliku dramskog teksta. Neka ima sve elemente, dramski sukob, likove, didaskalije, dijalog. Napravite plakat o književnom rodu drama. Plakat možete izraditi na papiru ili u nekom digitalnom alatu. Ili kao jedan slajd, jednu sliku u prezentaciji. Također vas pozivam da na prvoj poveznici pročitate cijeli dramski tekst Modne pustolovine Psića Miška. Vjerujem da će vam se svidjeti i ostali događaji koji su se zbili. Do neke sljedeće video lekcije, doviđenja!